Ne, video još nije zapravo počeo. Ovo je brzinsko objašnjenje. Za one koji ne znaju, pozdrav, ja sam Petra i radim videa sa svojom sestrom Majom. Kao što možete vidjeti po naslovu, ovo je tek prvi dio Pada kuće Asher. Originalno smo planirale da ovaj video u cijelosti izađe na kanal, no kako je ispao prilično dug, a i nekako smo stekle dojam da vam više odgovaraju kraća videa, odlučile smo ga podijeliti na nekoliko dijelova koji će biti uploadani na kanal u sljedeća dva tjedna. Eto, to bi bilo to, uživajte u videu. Hej, što se tu događa? Kakva je to pozadina? A! Gdje Maja? Maja, smiri se. Sve je u redu. S obzirom da ovaj video nije kod takva kireki, ja sam ga nećemo istaknuti. Pa si se zato odlučila za crnilo i bezbojnost, ha? Ajmo reći da je ovo pokus. Naši će nam dragi gledatelji reći sviđa li im se ovako ili ne. Naravno, kutak laktire će uvijek biti kao kutak laktire, bijela pozadina i likovi u boji. No knjiga na filmu, kako smo odlučile nazvati ovu vrstu videa, za sad će izgledati ovako. To čak i nije loša ideja. Dakle, hoćeš da službeno krenemo? Sretna noć, vještica! Tretiramo ovaj dan kao blagdan, iako on to nije, ali nama djema on je jednako poseban kao i Božić. Da, slavimo ga još od djetinjstva. A sve je krenulo od mame i tete s kojima smo svake noći vještica gledale korovice. Uglavnom, kako je danas Halloween i svakakvi stvorovi i utvare izlaze van, odlučili smo ove video staviti ranije kako bismo im se pridružile kasnije da zabavi. A s obzirom da nam je ovaj mjesec tema bila Edgar Allan Poe, danas smo odlučili govoriti o njegovoj pripovijesti Pad kuće Asher i o njenoj filmskoj adaptaciji iz 1960. godine. No prije nego uopće krenemo pričati o dijelu i filmu, valja vas upozoriti, dragi gledatelji. Ova pripovjetka ima vrlo upečatljiv i zanimljiv preokret na kraju. I znam da inače upozoravamo na spoilere, no oni se najčešće odnose na važne elemente i karakteristike koje mogu utjecati na vašu percepciju dijela, a ne nužno na sadržaj. Ovdje se pak spoiler odnosi na sam sadržaj, jer se od prve rečenice gradi prema preokretu i ako ne znate o čemu je riječ, u ovom ćemo vam video pokvariti kraj, a time i opći osjećaj strave koji se s njim javlja. To je to od upozorenja, no prije nego li krenemo, intro! Godine 1839. u časopisu Burton's Gentleman's Magazine izašla je pripovjetka Pad kuće Asher i odmah je bila popljuvana. Kritičari su govorili da se Poe ponavlja, opet ima nestabilne likove, tajanstvenost, mračnu atmosferu, gotičke elemente itd. A tko bi rekao da to ponavljanje može poslužiti kao zajednička tema o tipusu videa Poe i njegovim dijelima? Usput, ako ste slučajno tu prvi put, ovdje vam je link na druge videe koje ovako spretno reklamiram. Uglavnom, pljuvanje po manjku objašnjenja o pripovijeci mogu adresirati smišlju koje sam Poe izrazio. Kako bi stvorio reakciju u čitatelju, mudar će pisac naglasiti prijatnu sferu, a ne misli i činjenice. Strava, odnosno osjećaj strave, vrlo je osobno iskustvo. Stvari koje plaše jednu osobu, drugoj mogu biti gluposti i obrnuto. Atmosfera je ta s kojom se gradi strava, koja u čitatelju ili u slučaju filma, gledatelju, stvara osjećaj straha, nelagodnosti i panike. Naravno, važan je i vremenski odmak. Današnjem čitatelju neki segmenti u Padu kuće Asher neće biti strašni. Ova pripovjetka je izraženo romantičarska. Nema gadljivog glađenja oka i vješanja kao u Crnom mačku, niti naglašenog simbolizma kao u Gavranu. Mjesto toga imamo nekad raskošnu vilu u raspadnutom stanju, melankoličnu atmosferu, tamne prizore, neodređeno mjesto i vrijeme radnje. Sve segmente koji se nalaze kod gotičkih romantičara. Kao i u Crnom mačku, pripovjetka je napisana u prvom licu, a naš neimenovani pripovjedač dolazi u kuću Asher na poziv prijatelja Rodrika Ashera, koji boluje od neobjašnjive bolesti te ima i psihičke poremećaje.
Sama kuća je oronula i zastrašujuće savršeno prikazuje kakva je i sama obiteljaša. Oronula na izdahu, a sve oko nje je tmurno i mrtvo. U vremenu koje pripovjedač provodi sa svojim prijateljem, otkriva do koje je mjere Rodrik mentalno nestabilan. Noida ima sestru blizanku zvanu Madelina, koja poput duha katatonično prolazi iz sobe u sobu. Nedugo nakon pripovjedačevog dolaska, ona umire, te ju na Rodrikov zahtjev, on i pripovjedač stave u vijes koji zakuju i polože u podrumsku prostoriju, nekih tjedan dana nakon njezine smrti, u kojem se vremenu Rodrikovo duhovno i mentalno stanje pogoršalo. U noći za vrijeme gadne oluje, Rodrik dođe izbezumljen u pripovjedačevu sobu, slušajući zvuk nevremena kako odzvanja vani. Pripovjedač ga pokušava smiriti, čitajući mu knjige, no nakon nekog vremena ni to ne pomaže, jer i sam pripovjedač počinje shvaćati da nije oluja ta koja buči, a istovremeno Rodrik se potpuno izbezumi, shvativši da već 7 dana ne zamišlja, već stvarno čuje svoju sestru kako vrišti i grebe po lijesu u kojem je zakovana. I u trenutku kada oluja grmi vani, ona je uspjela napokon golim krvavim rukama izaći iz tamnice, te dok Rodrik završava svoj govor i pokazuje na vrata sobe, ona uleti unutra, baci se na njega, a njegovim padom krene i raspad kuće u navali oluje iz koje pripovjedač jedva uspije izvući živu glavu. Pripovjetka završava tako da se kuća Ašar raspadne do kraja, te utone u mračno jezero. Po Majinom izvanrednom prepričavanju ovog dijela, možete zaključiti da ima dosta toga za iščitati u ovoj pripovjetci. No, s obzirom da ćemo još govoriti i o filmu, nažalost, spomenut ćemo samo one segmente važne za adaptaciju. No, vratit ćemo se ovoj pripovjetci u nekom drugom videu, bez brige. Uglavnom, krenemo od onog što je zajedničko svim dijelima o kojima smo govorili ovog mjeseca. Tajnovitost. Za razliku od Crnog mačka i Gavrana, gdje se ovaj element prezentira kroz sumnju nad naravnost titularnih životinja, u ovom se dijelu taj segment manifestira kroz akcije likova, bolesti koja muči Ašere, te povezanosti Ašera i njihove kuće. Ovaj se zadnji dio, naravno, može jednostavno objasniti stanjem kuće i dolaskom oluje, ali kao i uvijek, ostavljeno je dovoljno mjesta za sumnju, jer baš dolazi do raspada kada zadnji Ašeri umiru. A sad, što se tiče akcije i bolesti, pripovjedač smatra Rodrikov zahtjev da se Madelinu zakovanu u ljesu stavi u podrobu neobičnim, ali ne postavlja daljnja pitanja. Mislim da, žena je mrtva i može ju se odmah zakopati, no ako Rodrik kaže da ju stavimo zakovanu u ljesu 15 dana u tamnici, tko sam ja da mu proturiječim? Nijeko da je žena živa pa će se dignuti iz mrti, ha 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 ha. To izvanredno opisuje ovaj segment, jer se ni čitatelj pretjerano ne čudi ovom zahtjevu, niti kao i pripovjedač ne sluti zašto Rodrik inzistira na tome. Rodrik zapravo sumnja da njegova sestra možda uopće nije mrtva, no i tu opet možemo preispitati njegovu akciju. Nije ju ostavio u otvorenom lijesu u jednoj od soba, lijes je zakovan u tamnici s teškim željeznim vratima. Zašto? Zašto to sve učiniti? Pa jedna od jačih teorija ukazuje na incest. A, vidim. Opet vuče inspiraciju iz vlastitog života, ha? Nažalost, da. Naravno, kao i ostali segmenti u ovoj pripovjeci, ni ovaj nije bačen čitatelju u lice, već se samo daje naslutiti iz nekih opaski i opisa. Jedan od tih segmenata koji sam, na primjer, ja skroz propustila pri prvom čitanju, bio je opaska da Ašeri nemaju rođake, sestrične i bratiće, niti tete i ujake. Nego, kako to pripovjedač kaže, iz nekog neobjašnjivog razloga, obitelj se uvijek svede na jednu granu. A ako je riječ o incestu, očito je otkud bolest. Da, no način na koji se bolest manifestira, pretjerana osjetljivost čula, ludilo, nadljudska snaga, taj dio i dalje neobjašnjiv. No ono što se kroz ovu teoriju može nekako objasniti su pad kuće Ašer i Rodrikove akcije. Koje je objašnjenje za pad kuće Ašer i Rodrikove akcije? Kliknite na mali ekrančić koji se upravo sad stvorio na sceni. Ne vidite mali ekrančić? Sve u redu, znači da gledate ovaj video u prošlosti, odnosno za vas u sadašnjosti, dok tog videa još nema na kanalu, ali uskoro ćete ga i vi vidjeti. A sad za one koji još nisu otklikali dalje, kredits!